susret vam ide Allahov mjesec sa blagoslovom, milošću i oprostom. To je mjesec koji je kod Allaha najbolji. Dani njegovi najbolji su dani. Noći njegove su najbolje noći, a sati njegovi su najbolji sati. To je mjesec u kojem ste pozvani u goste kod Allaha i određeni ste za one kojima će On počast ukazati. Vaše udisanje i izdisanje u njemu je tesbih, slavljenje Allaha. Vaše spavanje u njemu je ibadet, vaša djela su u njemu primljena, a vaše dove u njemu su uslišane. Pa tražite od Allaha, gospodara svoga, iskrenim nijetima i čistim srcima da vas pomogne u postu njegovom i učenju knjige njegove. Uistinu je nesretan onaj kojem je uskraćen oprost Allahov u ovom velikom mjesecu. I sjetite se svojom glađu i žeđu u njemu gladi sudnjeg dana i žeđi njegovi. I dijelite siromasima svojim i bijednicima. I poštujte starije svoje i smilujte se mladima svojim i održavajte rodbinske veze. I čuvajte jezike svoje i oborite poglede od onoga što nije dozvoljeno pogledima vašim i začepite uši svoje od onoga što nije dozvoljeno slušati. I budite blagi i saosjećajni prema siročadi drugih, da bi se prema vašoj siročadi odnosili sa blagošću. Tražite oprost od Allaha za grijehe svoje i podignite ruke svoje sa dovom u vremenima namaza vaših, jer to je najbolje vrijeme. U njemu Allah dželešanuhu robove svoje obasipa milošću i odgovara im kada ga zovu i odaziva im se kada ga dozivaju i daje im kada ga upitaju i uslišava im kada mu upute dove. O ljudi, zaista su duše vaše zalog dijela vaših, pa oslobodite ih svojim traženjem oprosta. A leđa vaša su natovarena teškim teretom, pa ublažite tu težinu dugim seđdama svojim. A znajte da se Allah kune svojom veličinom, da neće kazniti one koji klanjaju i koji čine seđdu, i da ih neće uplašiti džehennemskom vatrom na dan kada će se svi ljudi dići pred gospodarom svjetova. O ljudi, ko postača vjernika ugosti iftarom u ovom mjesecu, kod Allaha će imati nagradu oslobođena roba i oprost za ono što je prošlo od grijeha njegovih. Rekoše: O Allaho poslaniče, nismo svi u mogućnosti tako postupiti. Pa je rekao poslanik sallallahu alejhi ve sellem: čuvajte se vatre, pa čak i polovinom jedne hurme. Čuvajte se vatre, pa čak i gutljajem vode. O ljudi, onaj koji uljepša svoje ponašanje u ovom mjesecu dobit će dozvolu za prolazak preko sirata onog dana kada će noge posrtati. I onome koji olahko uzme ono što ima u rukama, Allah će olahko uzeti račun na sudnjem danu. Ako spriječi u njemu zlo svoje, spriječit će Allah srdžbu svoju u danu kada ga susretne. Ako ugosti siroče u njemu, gostit će Allah njega u danu kada ga susretne. Ako sastavi raskinute rodbinske veze u njemu, sastavit će Allah njega sa svojom milošću u danu kada ga susretne. Ako raskine rodbinske veze u njemu, raskinut će Allah od njega milost svoju u danu kada ga susretne.
Ako dobrovoljno obavi namaz u njemu, Allah će mu zapisati oslobođenje od vatre. Ako u njemu izvrši farz, imat će nagradu onoga koji je obavio 70 farzova u drugim mjesecima. Ako uveća donošenje salavata na mene u njemu, Allah će mu prevagnuti vagu njegovu onoga dana kada će olakšati mnoge vage. Ako prouči u njemu jedan ajet iz Kur'ana, imat će nagradu onoga koji je proučio cijeli Kur'an u drugim mjesecima. O ljudi, zaista su vrata dženneta u ovom mjesecu otvorena, pa zatražite od gospodara svoga da vam ih ne zatvori. A vrata džehennema su zatvorena, pa zatražite od gospodara svoga da vam ih ne otvori. A šejtani su svezani, pa zatražite od gospodara svoga da ne zavladaju nad vama.